Dobar dan, dragi ljudi. Ja sam Ante Vranković, a ovo je, kao što vidite, trg Svetog Marka. Tu je i crkva Svetog Marka. Evo ga, tu je i Ustavni sud. Ja vam se javljam. Ja sam 69 ili 70. put sada ovdje. I prvi put mi se desilo, u cijelom to vremenu, 4 godine sam bio 70 puta, da moram doći sa ove druge strane trga. Naprosto bez razloga. Kao ne zna jedan službenik, kako su ovi svi drugi znali. Mislim vam cijela država zapravo u kojoj se ne zna ko pije, a ko plaća. Evo tu da snimimo Ustavni sud. Mislim vam cijela država u kojoj se ne zna ko pije, a ko plaća. I ovo je tipično, ali takva količina indolencije, bojim se da kriminalcima koji su na vlasti, Plenkoviću i protiv kojeg ja imam cijeli niz kaznenih prijava, nijedna nije odbačena. Dakle, neće to na duge staze nije održivo. Vi ćete reći, pa da, pa on je već, ne znam, godinama na vlasti. Je, i Hitler je bio godinama na vlasti, ali nije bio vječno. Toliko od mene za sada, hvala Bogu.